Bildaş ha? Naselje Velešići, mjesta zajednica Velešići, autobusko gradsko stajalište za minibus vozila. Pogledajte, slikava te video klipu kako mi stavim današnje. Jadno je čem je. Vratit ćemo nazad, možda se neko od komšija bude i gunit. Za narednu sjednicu općinskog vijeća zajedničkim snagama ćemo pripremiti inicijativu prema komunalnom preduzeću Rad i prema kantonalnom javnom preduzeću Gras da se realizira sanacija ovog stajališta i čišćenje istog. Na narednoj sjednici općinskog vijeća Novo Sarajevo ide inicijativa za zamjenu ovih dotrajalih kontejnera. Potrudit ćemo se da građani Velešića dobiju nove kontejnere. Svakako ćemo i obavijestiti komunalno preduzeće Rad za redovnije čišćenje, jer ovo je u današnjem stanju, kad pogledate, kad prođete, toliko smrdi, prepuno je smeća. Ne smijemo dopustiti da u današnje vrijeme izgled naših autobuskih stajališta bude upravo ovakav kao što vidite iz priloženog. Ovo je stvarno jedan nivo, ima čovjek osjećaj ovdje kad prođe, koda se nalazi u periodu ratnog dešavanja 1992-1995. Nemojte zaboraviti, danas je 2020. a bliže nam se lokalni izbori. Gdje ćemo se mi iz Naroda i Pravde maksimalno potruditi da se ovakve stvari više ne dešavaju.